Mnogo je tema o kojima su županijski ministri socijalne skrbi razgovarali sa federalnim ministrom socijalne politike Adnanom Delićem na 7. sjednici koordinacije oblasti socijalne politike federacije. No jedno pitanje, jedna tema je najviše puta spomenuto: uvođenje univerzalnog dječjeg doplatka. Sada se dječji doplatak u federaciji dodjeljuje najranjivijim kategorijama koji žive na granici ili su već u dubokoj zoni siromaštva. Podignut je sa 117 na 190 maraka, planira se novi model dječjeg dodatka. Kako im ćemo proširiti ovaj sadašnji obuhvat sa otprilike 20% djece koliko živi na nivou federacije obuhvaćeno dječjim dodatkom na 50% djece, što će biti ponovo značajan iskorak, a ja se nadam da ćemo imati i te ekonomske pretpostavke i mogućnosti i prilike da u narednom periodu eventualno obuhvatimo svu djecu na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Ministar Delić se sastao i o dječjem doplatku razgovarao i sa predsjednikom vlade Herceg-Bosanske županije. Po sadašnjem modelu dodjele koji nije univerzalan, uvijek neko dijete radi nekoliko maraka iznad cenzusa ostane bez doplatka. Znam da je problem ako netko zbog minimalnog cenzusa koji je napravljen je ostao bez dječjeg dodatka, ali taj cenzus negdje mora biti. I ako pomognemo za tih 5 maraka minimalni cenzus, opet će neko za idućih 5 maraka ostati bez dječjeg dodatka. Ali i znam da smo ograničeni sredstvima u federalnom proračunu, međutim mislim da je ovdje važno naglasiti da oni koji nemaju pravo ne bi se trebali ni prijavljivati. Osim priče o dječjem doplatku, na sjednici koordinacije ministara iz oblasti socijalne politike bilo je govora o izjednačavanju prava na razini svih županija federacije. Kantoni imaju možda i opravdano bolje financijske mogućnosti pa izdvajaju više za oblast socijalne zaštite. Neki kantoni imaju umanjene financijske mogućnosti pa nisu u mogućnosti kao drugi da izdvoje određena značajnija sredstva za bilo koju politiku iz oblasti socijalne zaštite. Naša ideja je da to pokušamo harmonizirati i da pokušamo izjednačiti prava, na primjer porodilja, što je najčešća tema kad govorimo o izjednačavanju prava na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Tema koordinacije bila je jedna od najranjivijih skupina stanovništva, djeca koja izlaze iz skrbi socijalne zaštite, kako i na koji način se brinuti o njima. To su uglavnom djeca sa poteškoćama u razvoju. Nakon 21 godine došli smo u situaciju da neki korisnici usluga centra Nova Nada da izlaze iz tog sistema i sad se postavlja pitanje šta sad. Naša vizija je da pokažemo da mi u suštini planiramo unaprijed i da zaista da imamo svijest o problemima koji tek mogu da uslijede i naravno da idemo u pravcu realizovanja i konkretnih projekata koji će upravo zaštititi ovu ranjivu grupu. Dodajmo da su ministri tijekom koordinacije posjetili jedini centar u Herceg-Bosanskoj županiji koji sustavno brine o djeci i mladima s poteškoćama u razvoju, Nova Nada u Tomislavgradu.